Bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju i u još jedan novi video recept. Danas ću vam pokazati kako se radi jedan jako fini prhki kolač sa malinama. Ovaj tip kolača meni je inače omiljeni za izradu, zato što se sve od jedan put ispeče, znači pa dobijete kolač koji je onako polukremasti, podlozi je prhko tijesto, gore je također prhko tijesto, ali unutar toga je jedna jako, jako fina krema i naravno voće. Sve što trebam za ovaj kolač nalazi se već ovdje ispred mene. Vidite da je tu dosta sastojaka, pa da ne bi bilo zabune, svakako pogledajte dolje u opisu ovog videa točan popis svih sastojaka. Dijelim ovaj video nekako na, ajmo reći, tri dijela. U prvom dijelu radit ćemo podlogu od prhkog tijesta i ti sastojci su ovdje. Treba će nam naravno voće i sve skupa 5 jaja. I za drugi, treći dio, odnosno onaj srednji, je nadjev koji ćemo napraviti od ovih ovdje sastojaka. Prije svega moramo razdvojiti bjelanjke i žumanjke, jer u podlogu nam idu žumanjci, a u nadjev nam idu bjelanjci. Idemo sada napraviti prhko tijesto, znači pomiješat ću prvo ove suhe sastojke, 300 g glatkog brašna, jednu cijelu vrećicu praška za pecivo, 130 g kristal šećera, te suhe sastojke prvo ovako malo samo izmiješati da se spoje, pa odmah k tome dodati 200 g maslaca koji je bio na sobnoj temperaturi, barem sat vremena prije pripreme kolača. Maslac je dobro malo isickati prije. I stavit ću još 5 žumanjaka koje sam sad evo malo prije razdvojila. I ovo je sada spremno da se umjesi. Prvo ću to napraviti u kuhinskom stroju, a onda se vraćamo ovdje na radnu površinu jer ipak moramo završiti miješanje rukama. Evo, tijesto je sada postalo prilično kompaktno i moram ga još samo malo izraditi rukama na radnoj površini kako bi postalo potpuno glatko. Nema potrebe povrašnjavati radnu površinu jer tijesto je dovoljno masno, ima stvarno puno maslaca unutra i vidite da se baš ništa ne lijepi za radnu površinu. Ovo je malo neobična verzija prhkog tijesta, obično kad se radi prhka tijesta za klasične neke pite ili za možda one prhke kolačiće, nikad ne ide baš toliko žumanjaca kao u ovo, ali ovo je jedan sasvim poseban kolač. Sada ćemo ovo tijesto ovako zarolati u malo debli valjak, zato da bismo ga lakše podijelili na dva potpuno jednaka dijela. Sada svaki dio za sebe idemo zamotati u ovu prozirnu foliju. Vidjet ćete kasnije zašto je to tako. Znači, tijesto nemojte previše rukama mijesiti zato što je prilično mekano i što ga više mijesite rukama, maslac se sve više zagrijava i tijesto postaje sve mekanije. Znači, što brže napraviti ovaj postupak miješanja svih sastojaka u prhko tijesto. Zamotati i drugu kuglu tijesta. I sada jednu kuglu tijesta moramo staviti u hladnjak, a drugu u zamrzivač. Vidjet ćete kasnije zašto je tome tako. Jedno i drugo mora biti 30 minuta, jedno na hlađenju, drugo na zamrzavanju. Za to vrijeme idemo pripremiti ostatak kolača. Idemo pripremiti nadjev, znači miksat ću prvo ovih razdvojenih 5 bjelanjaka, tako dugo dok ne postanu čvrsti snijeg. Kada snijeg postane već ovako skoro pa potpuno čvrst, polako ću dodavati šećer u nekoliko navrata i vanilin šećer, pa nastaviti miksati dok ne postane potpuno sjajno. Sada nam je na redu ulje, znači uliti ga. I nastaviti miksati. I za kraj dvije vrećice pudinga od vanilije, znači prah pudinga ćemo staviti u ovu smjesu. Pa lagano promiksati i spojiti sa ovim bjelanjcima.
Idemo dalje u izradu kolača. Znači, kolač u peći, u limu za pečenje, srednje veličine. Premazala sam ga sa tankim slojem maslaca i po dnu i po stranicama. A prije nego što sam ga premazala, još sam uzela jedan papir za pečenje, koji je naravno puno većeg formata. I onda sam ga iskrojila po ovom limu, znači da bude točno te veličine kako mi je dno lima. Zašto? Vidjet ćete sad kad krenem razvaljavati ovo prhko tijesto koje će nam biti podloga i koje je stajalo u hladnjaku. Ono što, onaj dio što je u zamrzivaču, još uvijek je u zamrzivaču do samoga kraja. Znači, tijesto sada lagano s rukama prvo spljoštiti. I staviti ga na sredinu ovog papira za pečenje. I što sad moramo? Sad ga moramo razvaljati na točno na ovu veličinu, da bude podjednako tanko cijelom površinom. To će nam biti poluka. Znači, najlakše je prvo utanjiti rukama, a onda si pomoći naravno valjkom za razvaljavanje. A još bi bilo bolje da umjesto ovog velikog valjka, jer ovo sad sve ovako ide, klizi vamo tamo, imate jedan manji valjak, s njim ćemo to puno lakše napraviti. Zašto na papiru za pečenje? Zato što je ovo tijesto jako, jako ljepljivo i prilično teško bismo ga prebacili sa radne površine u limu kojem će se peći. Znači, ovo nam služi samo kao transfer podloge u lim za pečenje. Znači, da bi se tijesto lakše razvaljalo, slobodno ga malo poprašnite kako se ne bi lijepilo na valjak. Znači, kada je kora pri samome kraju, slobodno vidite da su rubovi ovako prilično nepravilni. Slobodno to malo ovako stisnete i popravite s prstima, jer prhko tijesto jako se lako može oblikovati. I vrijeme je da ovo tijesto kao podlogu prebacimo sada u ovaj lim za pečenje. Znači, jednostavno ga uzmite za jedan rub, s drugom rukom od ispod, prebacite ga znači na naopaku stranu i prebacite u lim, a papir za pečenje jednostavno sada odljepimo. I to je to. Dobili smo savršeno razvaljenu podlogu od prhkog tijesta. Sada na ovu razvaljenu podlogu idemo izliti ovu kremicu koju smo napravili od bjelanjaka, od praha, pudinga. Znači, cijelom površinom. Sad vidite kako su ti bjelanjci lijepo požutjeli. A požutjeli su od pudinga, od vanilije, jer on uvijek razvije tu svoju prepoznatljivu žutu boju u kombinaciji, znači, ili sa mlijekom, ili evo u ovom slučaju sa čistim bjelanjcima, odnosno snijegom od bjelanjaka, zato je ovako žuto. Poravnati cijelom površinom. I sada preko ove kremice složiti voće. Rekla sam na početku da je ovo prvi kolač sa malinama, pa ćemo znači za početak rasporediti njih. A u slučaju da nemate maline uopće ili da ih nemate dovoljno, možemo ovaj kolač iskombinirati sa jagodama. Isto tako, kolač biste mogli napraviti na primjer sa borovnicama. Ali evo, u sezoni svježih malina, ovo je stvarno fantastični način za potrošiti ih u nekom finom, finom kolaču. Svježe ovako bobičasto voće, jagode, maline, kupine, iskreno meni su najukusnije, najbolje ovako svježe samo voće, ali u kolaču već, ako mora biti, ovo je omiljeni kolač upravo sa termički obrađenim bobičastim voćem. Evo, ja ću sad kombinirati još malo jagoda, tako da bude puno ovog voćnog nadjeva. Znači, za ovakav jedan lim bilo bi vam dovoljno 400 g malina, ili 400 g borovnica, 400 g jagoda. Iskombinirajte voće, znači, po svojoj vlastitoj želji. I što nam sad fali? Fali nam jedan fini pokrov od prhkog tijesta i to onog dijela koji je bio u zamrzivaču. Evo, uskoro ćete vidjeti kako ćemo to napraviti.
Uzela sam iz zamrzivača ovaj dio tijesta koji se prilično lijepo ovako zamrznuo. Sad ćete vidjeti zašto smo ga zamrzavali. Moramo ga naribati, znači to će nam biti naribani pokrov preko ovog i nadjeva i voćnog dijela. Znači naribeš, jednostavno znači na neku veću podlogu, tacnu ili na tanjur. Lakše je tako prvo naribati određenu količinu, pa onda posipati preko kolača. A možete i direktno po kolaču, kako hoćete. Dok sve ovo skupa radite, sjetite se uključiti pečnicu na 180 stupnjeva, tako da bude spremna u onom trenutku kad završimo, pa odmah kolač stavimo na pečenje. Posipati po vrhu. Sve ovo što smo naribali, sada rasporediti ovako preko tijesta. Znači, upravo zato što je tijesto bilo zamrznuto, bez problema sam ga naribala, samo što ovo kad radite morate biti prilično brzi jer će se tijesto brzo početi topiti i neće se dati lijepo ribati niti ovako rasporediti preko kolača. Znači, ovo će biti jedan čupavi kolač. To je to. Kolač sada ide u pečnicu koja je zagrijana na 180 stupnjeva, peći ću ga 35 minuta. Nakon toga budite s nama da vidite kako je kolač ispao. I evo ga, nakon 35 minuta naš prvi kolač sa malinama je gotov. Lijepo se ispekao, napuhao se mogli bi reći, zato što je u prvom tijestu stvarno bilo dosta praška za pecivo, pa se i ona podloga dolje lijepo digla, a i ovo sve skupa izgleda evo upravo ovako kao što vidite. Najbolje kod ovog kolača je to što ga možete jesti odmah sad, dok je još toplo i to možda sa kuglicom sladoleda od vanilije, jer će se onda sladoled onako lijepo rastopiti po ovom toplom kolaču i to će biti jedna savršena kombinacija okusa. Možete i sačekati da se ohladi, posipati ga sa šećerom u prahu, narezati na kocke pa poslužiti tako. Sve je na vama. Vjerujem da će vam se svidjeti, probajte ga napraviti što prije, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Naravno, pratite recipeci neki sljedeći put kad ćemo opet napraviti neki stvarno dobar video recept. Vidimo se tada.